U posljednjih 60 dana godine Opatija ulazi s turističkim rekordima. Iako je sezona kupanja odavno završila, na Opatijskoj rivijeri dalje boravi više od 5000 gostiju. Listopad je Opatiji pretekao odlično, sa više od 40.000 dolazaka i oko 100.000 noćenja. Kada to pridodamo razdoblje od 1. siječnja pa do kraja listopada, u Opatiju je posjetilo oko 360.000 gostiju koji su ostvarili 1.100.000 noćenja. U ugodnoj sunčanoj šetnji danas uživali gosti iz raznih zemalja i hrvatskih krajeva. U Opatiju smo stigli s jednom manjom grupom turista. Ovdje smo proveli dvije noći i jako mi se sviđa. Ovo je mjesto na koje se definitivno želim vratiti i malo ga bolje upoznati. Došla sam malo živjeti u Opatiji nakon posla, 3 dana lijepog ugodnog vikenda, jel? Jer treba malo vidjeti Hrvatsku, jel? Lijepo našu proputovati. Kako su dojmovi? Predivni. Ovo mi nije prvi put u Opatiji, idem skoro svake godine, tako da baš predivno vrijeme, šetnice, hoteli, nisam mogla vjerovati kako se počeli graditi uz obalu, Lungomare, ostali hoteli, tako da me stvarno iznenadilo. Talijani, Njemci, Slovenci i domaći gosti pune po sezonu u Opatiji, koja je kod većine turističkih radnika podvučena rekordnim brojkama. Bolje nego ikada, kako bi rekli, ali može i bolje, može i bolje. S tim da sad kad padne ova, kako se zove, prvi 11. gotovo, sad kod da je neko bombu bacio će biti Opatija. Ali valjda će živnut sve za Božić i Novu godinu. Upravo bi na dolazeći tjedni trebali produljiti sezonu do posljednjih dana u godini. U studenom nas očekuje cijeli niz događanja poput World Halal Day-a, Horeka sajma, sajma vjenčanja, Retropatijskog festivala, a sam konac studenog kao i cijeli prosinac proteče naravno u blagdanskom duhu, započinje advent u Opatiji koji će nas kroz brojne bogate događanja sve zajedno uvesti to jedno blagdansko raspoloženje, ali i pokazati ono po čemu je Opatija najpoznatija kada znamo da je nastala kao zimovalište i da je lijepa u svako godišnje doba. O kvaliteti opatijskog turizma svjedoče nedavno dodijeljene nagrade na danima hrvatskog turizma. Kraljica turizma, tako ima lječilište godine, talasoterapiju Opatija, najbolji restoran, restoran Bevandu, te najbolju destinacijsku menadžment kompaniju, putničku agenciju Katarina Line Opatija.